Dobar dan, evo Marko ovdje iz sunčane British Columbia u Kanadi. Danas ću vam pokazati nekretninu što prodajem za 3 miliona kanadskih dolara. Evo, tu mi je znak. To je ta luksuzna kuća, ima 420 kvadratnih metara, imate parkiranje tu, dupla garaža, ovdje još ima parkiranja, kuća je izvani, mi je super. Ovo su vam prednja vrata, kako možete i sami vidjeti. Uđemo u kuću, ima pogleda cijelog grada, grada Victoria, to vam je glavni grad British Columbia na otoku koji se zove Vancouver otok, koji je skoro veličine Hrvatske. Ovdje na ulazu odmah imamo ured. Ovdje u Kanadi vam strašno puno ljudi radi od doma, pogotovo ljudi koji mogu priuštiti 3 miliona za kuću. To je prva stvar. Onda uđemo ovdje u dnevni boravak. Imaju ovi ogromni prozori, gleda na cijeli grad. Tamo vam je Pacific ocean, otvoreno more. Ovo je na plin grijanje, ali cijela kuća isto ima klimu. Onda ćemo ići ovamo do kuhinje. Ovo je ludilo ogromna kuhinja. Ovdje se ko može sjediti. Ovdje ima duple ove, možete gore kolače, dole meso, u isto vrijeme, ogroman frižider. Ovo ja mislim u Hrvatskoj se zove kao neka špajza, tu je mikrovalna. Ovdje ima za kuhati sa 6 ovih na plin. Ovo vam je voda za puniti lonac, tako da ne trebate ići do sudopera, ogromna napa. I onda ova kuhinja kroz ova ogromna klizna vrata otvori se na ovaj ogroman balkon. Opet pogled cijeloga grada, oceana. Gore imate grijače za po zimi. Ovdje je plin za roštilj. Tamo isto imate plin za neke grijače, roštilje, već što želite. Ovo je prednji ulaz opet. Ovo su stepenice za dole, to ću vam pokazati. Ovaj prvi zahod ode na lijevo, ovo vam je za goste. Nastavimo napred, sve zaživiti je na ovome jednome levelu. Ovo vam je glavna spavača soba, isto ima ludilo pogled. Ovo vam je glavni zahod, ima tuš, može stati komodno 5 ljudi u taj tuš. Svjetla se automatski pale, kada. Ovi svi utikači su dole. Ovdje vam je školjka, ima privatnosti. Ako izađemo opet vani. Ovo vam je ormar. Još nije sve došlo, ali ovaj ormar je veličine sobe otprilike. Ako idemo ovamo, ovo vam je kao prostorija između garaže i kuće gdje možete staviti kapute i tako. Ovamo su vam mašine za veš. U Kanadi se sve prodaje sa svim mašinama. Ovo nije baš zanimljivo, ali tu je garaža, komodno stane dva auta. Sad ćemo ići dole, pogledati, gore ima oko, ne znam, nekih 200 kvadrata, dole ima oko 200 kvadrata, lijepe stepenice, ogroman prozor. Sada dođemo dole, i ovo ko oni ovdje zovu TV room ili entertainment room ili već šta, ovdje stavite televiziju, kauče, ovdje ima ko neka mala kuhinjica. Opet možete ovdje izaći, opet pogled na cijeli grad. Ovo je planirano ovdje staviti ko jacuzzi, da gleda na cijeli grad opet. I onda ovdje još dole opet ima zahod za goste. Tu ima jedan zahod za goste. Dole ima, imaju tu neka spremišta, dodatne sobe. Ovo je neka ogromna soba, ima svoj cijeli zahod, ima ogroman ormar. Onda na drugoj strani opet još ima još jedna ogromna soba. Opet prolazimo kroz ovdje. Ovo vam neću pokazati, još jedna ogromna soba sa svojim zahodom.
Ovo vam je predviđeno za teretanu, možete vidjeti ogromna zrcala, teretana će doći tu. Ovdje je ko strojarnica za cijelu kuću, ovo vam je za grijanje vode, ovdje dolazi cijela elektronika, zvučnici, ovo je grijanje, sistemi za klimu i sve ostalo, lijepo sve sređeno. I to vam je to, otprilike, to vam je kuća od 3 miliona kanadskih dolara u Kanadi. Imamo dosta ljudi što gledaju upravo, jedni su se vratili drugi put pogledati, tako da se nadam da će se uskoro prodati. Ali u ovome segmentu u Kanadi nema baš toliko puno kupaca ni u Kanadi koji imaju 3 miliona, tako da često treba čekati par mjeseci da se ovako nešto proda. To je to za danas, Marko iz Kanade.